pobijedila Franka Batelić. Ona se isto ove godine natječe, ali ona je izravno, ona je izravno u finalu. Natječe se i Filip Dizdar, Dražen Žanko, Karla Belovari sa HTZ-a ove godine, Teška industrija, Klapa Iskon, Franko Krajcar i vokalna skupina Rivers iz Rijeke. Kralje ulice su ove godine kao rezerva. Ako netko odustane u polufinale, onda netko od njih nastupa. A u finalnoj večeri, evo, možemo spomenuti samo izvođače, a o 13 sat ovog momenta i nazivi pjesama ništa puno ne znače. Da, u finalnoj večeri, znači, nastupa grupa Alibi, Franka Batelić, Marta Kuliš, Tihomir Kožina, da, to bi još htjela napomenuti, ako se ja ne plasiram u finale, ovoga držim fige Tihomiru, pa glasite za njega u finalu. I znači još nastupa i Žiga i druge, Sabrina Hebiri, grupa Viva i Đani Stipaničev. Koliko si pjesama do sada čula od svoje konkurencije? Čula sam sve pjesme. Jesi? Jer, da, slušala sam ova tri dana na Turki partiju. Prvi dan sam iz škole izostala jer sam htjela čuti svoju pjesmu i to je doma bilo skakanje po stanu. Čula sam sve pjesme, ako mi se sviđa Feminem, oni su mi baš super pjesmu imaju. Martina Vrbos mi ima fenomenalnu pjesmu. Franka? Franka isto, dobro, ali ona već, ona je izravno i u finalu i to je jako, to je i očekivano ove godine, ona je veliki favorit. Gdje si ti među tim svim pjesmama, gdje je tvoja pjesma? A moja pjesma je za sad cijelo vrijeme u sredini negdje. Niti me hvale, ono, i hvale me, pa tu i tamo neki loši komentar, ali to mi je i okej. Bolje, obično favoriti ne prolaže baš tako dobro. Dobro. I sviđa mi se, evo, sviđa mi se Karla Belovari, ali, znači, to više pjesma onak na džinkse mi vuče, tako da... Kada bi ti birala, kada bi ti odlučila, čula si sve pjesme, kada bi ti odlučila koja pjesma bi trebala ići u Oslo na pjesmu Eurovizije, koja bi to pjesma bila od svih tih? Pa meni jako Feminem. Feminem su mi ove godine super mi zvuče, jer mi pjesma mi je eurovizijski jako zvuči. Mislim da na onoj velikoj pozornici gdje ima ono 250.000 ljudi, da je ono pjesma jako emotivna i ima tih vokala i one pjevaju to troglasno sve. Meni to fenomenalno zvuči. Ja bi Feminem izdvojila. Dobro. Doris Teur, mi ćemo sada čuti tvoju pjesmu. Može. Autorsku pjesmu, autor teksta Doris Teur, autor glazbe Doris Teur, pjeva Doris Teur, pjesma se zove kako? Ti mene zaslužuješ. Sam, da me ne zaslužuješ, s tobom.
Evo, to je pjesma s kojom će ovdje prisutna Doris Teur nastupiti ove godine petog, a možda i 6. ožujka na Dori u Opatiji. Dakle, čuli smo pjesmu koju ona sama napisala. Ti sama napisala ovu pjesmu. Kako smo rekli da se zove pjesma? Ti me ne zaslužeš. Ti me ne zaslužeš. Da. Gdje si snimala? Snimali smo u studiju Dancing Bear-a. Znači, pošto je to znači aranžer Aleksandar Valenčić, on, znači, to smo kod njega u studiju snimali. Uh-huh. Dobro, zadovoljna si snimkom? Da. Ipak je to tvoja prva pjesma. Da, prva pjesma koju si snimila, pa onda je mora biti. Za festival pjevača Matera, prvi pljesak Marije Gorice, donja granica za prijavu je 12 godina. Da. Kako je sa Dorom? Sa Dorom je 16 godina donja granica. Ja to isto nisam znala. Ja sam mislila da se treba biti punoljetan za Doru, ali nije, evo. Možete se prijaviti sa 16 godina. A ti već jesi punoljetna? Da, ja sam punoljetna. I to nedavno? Nedavno, od 6.11.91. Imaš 18 godina? 91.2009. Da, da. Dakle, imaš 18 punih godina. Da. Malo se predstavi našim slušalcima koji te ne poznaju. Znači, imam 18 godina, idem u srednju školu ovdje u Zaprešiću, Ban Josip Jelačić, smjer hoteljarsko-turistički tehničar. U slobodno vrijeme idem u glazbenu školu na Rock Akademiju, smjer solo pjevanje, bavim se i glumom u ZKM-u, u predstavi, znači igram u predstavi Zabranjena vrata, musicalu, već 2 godine i sad pripremam novu predstavu, također musical. I ono, pripremam se sad za državnu maturu, svaku subotu imam pripreme i probe i pokušavam pratiti školu. Sad su mi puno i profesori izašli u susret sa odgovaranjem, znači po dogovoru, malo da mi se olakša zbog svih tih proba. Evo sad u srijedu se snima u susret Dori, pa ću to cijeli dan izostati škole, ali ono, profesori su super i ono, podržavaju me i to mi je najbitnije. Profesori su super, ako si ti super prema da, njima. Da. Ako školu doista cijeniš i ako se prema njoj odnosiš ozbiljno, onda se i oni prema tebi drugačije odnose. Kakva si učenica? Vrlo dobro. Mislim, neću lagati, imam 2 iz matematike. Pa ako ideš u takvu školu gdje nema matematika glavna. Katastrofa sam s matematikom, ali zato se ostalo jezici, to mi sve ide super, zato bi kasnije evo, na faks, na Akademiju dramskih umjetnosti ili na filozofski neki od jezika, ruski, portugalski, bilo kaj samo da su jezici ili gluma, sve što se tiče scene, pjevanja. Pa ti bi onda mogla stvarno postići nekakvu internacionalnu karijeru za par ljeta, ne? Pa nadam se, ali mislim da bi sad trebala prvo riješiti Doru i fokusirati se na Doru jer to mi je sad ono. Jesi li već neke konce potegnula sa autorima koji će buduće za tebe pisati? Ma nisam. Imaš neke veze već, ne veze, nego poznanstva? Pa nemam. Poznaš te ljude iz glazbenog miljea? Ne, evo, nikoga ne poznaš. Ne, nikog. To sad, nadam se da će mi Dora otvoriti neka vrata u taj svijet, pa će mi biti lakše. Dobro, evo, meni je žao što nemamo više tvojih snima, kada malo steknemo dojam o tvojoj glazbenoj karijeri, kako konsumiru ćeš krenuti, ali prema glazbenoj želji koju si ti predložila, vidim da ti je kao i mnogim drugim djevojkama tvojih godina glavni idol Nina Badrić. Pa je, ne znam, nju jako cijenim i sjećam se još od malena, s mamom sam ju uvijek slušala, sjećam se nje i ne znam, jako mi je kvalitetna, bila sam na par koncerata njezinih, ona mi je od hrvatskih glazbenica jako, jako kvalitetna i sviđaju mi se njezine pjesme i stil. Super mi je. A gdje je tvoj stil? Koji je tvoj stil? Zanemarimo Doru. Ma, moj stil je, ja inače slušam ono i rock glazbu i sve, jako mi je žao kad ja ne mogu pjevati rock stvari, pa mi volim pjevati pop i blues i sve. S kojim si pjesama nastupila prošle godine i pretprošle, kaj si rekla, na Mariji Gorici? Il treno per Genova, uh-huh. Tino, od Tine Vukov.